Osjećam se izgreban od hrapavog ugljena. Prljav i raskrvaren. A crnilo se miješa s krvlju. Hladnije macchiato, molim. Što? Molim vas, kavu s hladnim mlijekom. Mislite espresso s hladnim mlijekom? E da, to, hvala. Poživi nam sine, poživi nam sine, ma neka te koza samo mliko rani, ma nek te loza samo vinom poji. Nosit ćeš ime po nekom od svojih.